Jedno umjetničko djelo čini zamisao, govorio je glasoviti Duchamp. A što je to umjetnost, koja je njezina uloga i što nas to privlači slici, kao i na neka druga pitanja, pokušava odgonetnuti mladi umjetnik Osterman, Tomislav Osterman. Što je umjetnost, tko je umjetnik, koja je uloga umjetnosti, što nas privlači slici, što danas umjetnost odražava ili podražava, koja je danas njena uloga u društvu, ili ona danas imitacija imitacije, koje su danas njene etičke ili estetičke norme. Ovim pitanjima započinje svoj osvrt na izložbu Tomislava Ostermana u galeriji Stančić, povjesničarka umjetnosti i likovna kritičarka Sanda Stanačev-Bajzek. Kao i uvijek, odgovore nije lagano pronaći, ali nova pitanja svojim slikarskim radovima i umijećem pokušava odgonetnuti, dotaknuti ih se i približiti nam ih mladi hrvatski slikar Tomislav Osterman. Tema izložbe Mimesis, oponašanje, i u principu u današnje doba recesije i grubog marketinga htio sam postaviti pitanje šta je to umjetnost, ko su umjetnici i šta je to vrijedno u slici. Da li potpis, da li estetika ili nešto što ne možemo objasniti. I u principu moja definicija da stvaralaštvo jednog umjetnika ne možemo odvojiti od duhovne srodnosti onoga koje doživljava. Neopterećeno, jednostavno i zabavno prihvaća na sebe odgovornost da pred društvenu javnost rasprostre svoje vlastite opsesije i svjetonazor, strpljivo njegujući umjetničku imaginaciju i poriv da umjetnošću angažira, otkrivajući pri tom snažan senzibilitet i neravnodušnost prema svijetu u kojem živi. Osterman ne želi biti revolucionaran. Nastoji samo kao aktivan sudionik svijeta u kojem živi, biti njegov kroničar, osvrnuti se vlastitim likovnim realizacijama na aktualnosti i događaje u društvu, to jest učiniti svoje radove snažnom kritičkom refleksijom i mjestima propitivanja vrijednosti ideoloških, socioloških, kulturoloških i umjetničkih stereotipa. U duhu postmodernizma koji više ne poznaje umjetničke pravce i stilove, nego se oslanja na osobnosti ili takozvane nomade, promatramo i Ostermanov rad. On dozvoljava sebi poigravanja stilovima i raznim likovnim poetikama. Na djelima stoga teško da možemo primjenjivati određene teorijske sustave, već ih trebamo promatrati isključivo u kontekstu jedinstvenog izložbenog koncepta, tematski povezanog. Ovoj izložbi karakteristične su citatnost, intermedijalnost, montaža, različite materijalne strukture od opipljivog predmetnog preko reljefnog do dvodimenzionalne slike, odnosno Osterman koristi više tehnika, dokazujući da umjetničko djelo mora biti ukorijenjeno u ideji i etičkom sustavu, jer kako je govorio i Duchamp, umjetničko djelo čini zamisao. Tomislav odabire elemente koji samim svojom prirodom pokreću pitanje o ključnim mjestima unutar povijesti umjetnosti. Gospodine Osterman, iščitajte nam molim vas poruku s ove vaše slike. Ova slika predstavlja Platonovo vaganje istine, dvije ovčice koje su na vazi i predstavlja pomirenje apstrakcije i figuracije. I spuštanje, znači, ideje u sliku i izdizanje slike u ideju. Tomislav Osterman, rođen u posljednjoj četvrtini prošloga stoljeća, imao je sreću ili možda peh da se rodi i odraste u živopisnom dijelu središta Zagreba, pokraj znamenitog Luna parka kojeg su kasnije prekrili duboki temelji raskošnog hotela Sheraton, blizu bivše kina Opatija, tvornice Slatkiša, Trga kralja Tomislava te glavnog kolodvora. Odrastati u ulici poznatog književnika bilo je prestižno, a nosilo je i neku društvenu odgovornost. Kažu da je kao mlad bio buntovnik, pa je studirao pravo, a postao slikar. Koleđ vizualnih umjetnosti, smjer slikarstva, završio je u Ljubljani. Javno djeluje kao predsjednik udruge za promicanje hrvatske umjetnosti. Iako mlad, iza sebe ima brojne samostalne i skupne izložbe. I kako je još ranije napisao Otto Osner, budući da slika vrijedi 1000 riječi, možemo reći kako Tomislav Osterman piše zapise o nama koje ga okružujemo i zahvaljujući njemu i ostalim umjetnicima našega doba, ostajemo nezaboravljeni. Zato ćemo zapamtiti ime Osterman, Tomislav Osterman, slikar našega vremena.
Na abstraktan znak, crnu ili bijelu mrlju, svedena je i Ostermanova glavna protagonistica, naš vodič kroz ovu likovnu priču, ovčica, autorov leitmotiv koji se javlja u ranim ciklusima zajedno s njegovim fučkalicom, likom mornara koji mu je osigurao prepoznatljivost, postavši glavnim elementom Ostermanova likovnog koda, predstavljenog uvijek abstrahirano, spojenog od geometrijskih elemenata, horizontalnog rastera, plavo-bijelih pruga i krugova, koje predstavljaju glavne facijalne atribute. Iz igre tretiranja njegova tijela kao da su izvedene i nove slike, on sad svoje vječne pratiteljici, simpatičnoj ovčici, prepušta slikarsko platno, a ona nas, upravljena autorovim duhovitim idejama, vodi kroz zanimljivu likovnu igru, brojne vizualne metafore, ljupka u vlastitoj začuđenosti i nastojanju otkrivanja umjetničkih, filozofskih i socioloških značenja, konstatira Sanda Stanačev-Bajzek. Izložba je koncepcijski izvrsno posložena, vrlo dobro promišljena i mislim da upravo ono što je Tomislav htio reći i uspio reći izložbom, uspio zapravo realizirati svoju ideju i pokazati da je zapravo bit umjetnosti upravo u ideji. Ova izložba koja se kreće svim onim likovnim značenjima koja mnoge od nas imamo i koja su označila našu likovnu kulturu i na neki način su rekapitulirana na jedan poseban način, dakle od Kandinskog, Malevića do Knifera i drugih, kroz jedno novo propitivanje. Možda je neka misao koja je naglašena nakon ove izložbe i unutar ove izložbe, to je kako je na neki način šireno prostor trivialnosti u odnosu i na samu umjetnost. Mi imamo Warhola, imamo poznata imena, da zapravo su nam ona danas prestala značiti ono što su ona značila izvorno. Ovo je sada na neki način nakadno stavljanje u izvor tih istih značenja. I mislim da je Osterman kao mlad autor vrlo zanimljiv autor i da nas je zainteresirao izuzetno ovom izložbom. Tomislav Osterman primjer je uspješnog umjetnika. Ne skriva želju i nakanu da umjetničko djelo treba biti čvrsto integrirano u društveno tkivo, pa i u ona područja koja se dotiču ekonomskog vrednovanja. No ova izložba pokazala je da Ostermanove likovne realizacije nisu samo još jedan komercijalni produkt, već su i umjetnički zanimljivi radovi ogrnuti specifičnim komentarima i smislom za humor, kojima stvaraju opipljivu viziju stvarnosti u kojoj u spretnoj simbiozi žive profano i duhovno, svakodnevno i umjetničko. Vedute našega zavičaja, eksplozija kolorita zemlje u svemirskim prostranstvima i magični treptaj leptirovih krila kroz vrijeme samo su dio iz bogatog opusa akademske slikarice Zorice Turkalj. Dobrodošli na izložbu. Emisiju smo priveli kraju, poštovani gledatelji. Hvala što ste bili s nama i ostanite i dalje uz naš program. Lijep pozdrav!